Maja Marinković definitivno je uspjela da uzrma vezu trudne Aleksandre Nikolić i Filipa Cara, kada je iznela i obelodanila sve prepiske sa bivšim momkom, koji je zvao u Crikvenicu, iako je tada bio u vezi sa Nikolićevom. Maja je nedavno gostovala u emisiji Pitam za druga na redu, gdje je prokomentarisala iznenadno pomjerenje Filipa i Aleksandre, a onda je otkrila da i dalje Cara drži u šaci. Poslije svih tih bljuvotina, javnih poruka, poziva, reč da me voli, ona dozvoli sebi da pređe preko svega toga i treba da je gazi još jače. Za žene koje ne poštuju sebe ne postoji empatija. Šta će trudnoj ženi takav čovjek? Vidiš koliko je udarila na sujetu. Eto koliko je to famaozna ljubav. Ovaj put mi je ona gora od njega. On je ološ pa je ološ, ali šta je ona? Živela ljubav Aleksandre i Filipa. Aleksandrina pesma je oprostiću joj sve nisam ja supermen. Šta će ona nego da mu prašta. Pisao mi je kada sam bila u Parizu da sam ološ, da sam zlo. Šta je ona otirač devojka? Istekla je Marinkovićeva pa dodala. Naravno da ima još mnogo toga. Snima koji su i gori od poruka, ali ne osjećam potrebu da to da obelo danim. Ja sam dokazala. Da